Kao priloženom tekstu koji smo vam dali, grupa zastupnika na inicijativu Kluba zastupnika Domovinskog pokreta danas je predložila interpelaciju u svezi vjetroparka Krš-Pađene. Naprosto visina iznosa koji će hrvatski porezni obveznici izgubiti nepodnošljiva je. Prema izračunu stručnjaka koje smo angažirali, hrvatski će potrošači u 14 godina isplatiti 2 milijarde i 200 milijuna kuna više nego što bi prema zakonom predviđenoj cijeni trebali platiti. Ponavljam, 2 milijarde i 200 milijuna kuna. Razlog zašto ćemo toliko više morati platiti leži u besramnom pogodovanju i korupciji u režiji HNS-a, SDP-a i HDZ-a. Ovdje odmah želim naglasiti da ova interpelacija nema veze s onim što nazivamo aferom Josipa Rimac. Ta afera je kikiriki u odnosu na ovu aferu zbog koje tražimo interpelaciju. Ali i da jest povezana s bilo kojim segmentom oko kojeg se vodi istraga ili postupak, Sabor uvijek ima pravo interpelacijom raspravljati o bilo kojem segmentu rada hrvatske vlade. Ovdje je pak riječ o očiglednom nizu protuzakonitih radnji. Od samog prvotnog sklapanja ugovora s Hroteom do dobivanja povlaštenog kredita Hrvatske banke za obnovu i razvoj. U nedavnom intervju strateg prošle kampanje HDZ ustvrdio je da su brzo zatvorili aferu vjetroelektrana. Svi znamo da se u civiliziranim i funkcionirajućim državama afere ne zatvaraju medijskim spinovima, nego se utvrđivanjem činjenica zatvaraju. Zbog toga pokrećemo ovu interpelaciju, jer Hrvatsku moramo spašavati iz korupcijske močvare. Zbog ove brutalne korupcije od koje koristi ima jedna uska skupina ljudi, nama nedostaju novci za medicinske sestre, za liječnike, policajce, profesore u školama i time se mora prestati.